Stjepana Božića sutra očekuje 16. meč u profesionalnoj karijeri. Protivnik mu je u Parizu francuski supersrednjaš Wilfried Vizé Riveli. Zapravo matična domaća dvorana Marcel Cerdan u Levallois u predgrađu Pariza Stjepanu Božiću, najboljem hrvatskom profi supersrednjaču, donosi jedan od niza mečeva u kojima je pobjeda apsolutna nužnost. Božić se naime nalazi u situaciji blizu meča za neki naslov, možda čak i prvaka Europe, pa bi ga svaki neuspjeh vidno udaljio od takvih mogućnosti. Sutrašnji protivnik, mladi je Francuz Wilfried Vizé Riveli, vrlo neugodan boksač, protivnik po mjeri za dokazivanje. Znamo, njemu ima 19 mečeva, 13 pobjeda, 5 poraza, 1 neriješeni. Koliko su mi uspjeli reći Francuzi, vrlo opasan, nezgodan udarač. Znači, treba se pripaziti malo prvih rundi i kad se zagrije mislim da će onda doći na moje. Božićev profesionalni skor je 15 mečeva, 14 pobjeda uz 10 nokauta i 1 poraz koji Stjepana još uvijek podsjeća na malu gorčinu nepravde zbog sudačkog bodovanja. No posljednji nastupi hrvatskom boksaču donose silno samopouzdanje, naročito zadnji nastup i pobjeda protiv Portugalca Nogueire. Za sutrašnji ogled Božić se dugo pripremao, pakoštano ljeto, 3 tjedna Bugarske i posljednji sparinzi u Zagrebu dokazuju vrhunsku spremu. Mislim da smo odradili dobre pripreme i da sam spreman ne za 8 nego za 12 rundi. Nakon Drviševih evropskih uspjeha u poluteškoj vjerujemo da će hrvatski profi boks uskoro dobiti i naslov u super srednjoj kategoriji. Stjepan Božić na pravom je putu.